Je što se tiče ovih pisaca, mene najviše od svih njih utire ovi moj susjed istočni, a to je pokojni Stjepo Strašičić Baćunko. On je izvjesno bio najmarkantnija figura dubrovačke kulture druge polovice 20. stoljeća. On je pisao recimo pjesme trubadurima, on je jedan od najvažnijih suosnivača dubrovačkih rečitnih igara. Bio je direktor muzeja, bio je valjda direktor i radio stanice i vrag mu znao Boga što je sve, a pisao je krasne pjesme i drame, ali posthumno mu je objavljena jedna mala pjesmarica gdje se svjetlo javlja. I jedna je pjesmica u tom pjesmarici pod istim naslovom, fascinantna za mene. Kaže, tamo u daljini, to je samo kraj, to je rezim, tamo u daljini gdje se svjetlo javlja, život tu počinje, smrt se tu nastavlja. To je meni fascinantno. I to se poklapa s onima iskustvima, ljudima, ljudi koji su preživjeli stanje kliničke smrti itd. Tamo u daljini gdje se svjetlo javlja, život tu počinje, smrt se tu nastaje. E ti, Stjepo Strašičić Baćunko, koji je bio zanesenjak, ljepotom dubrovačkog ni života i svega na svijetu, nepravedno je zapostavljen i zaboravljen. Ne znam koje godine je umro, bio rođen 20. Završio je gimnaziju u Dubrovniku, ali prije se je znalo više s gimnazijom nego sada sutri fakultet. Opet od slučaja do slučaja. I kažem ti, on je za me jedna markantna ličnost, to ti govoriš o književnicima, da, pjesnje. Onda ti u Zagrebu sina Stjepa umro Stjepo Dabelić Grmušku, koji je izvanredan pjesnik, isto bio i njemu su izdali nekoliko pjesmarica i bio je on član društva književnika. A je, ti to znaš, je tako? Koji su još? Ti znaš za Tonka Vojvodu, pa i on je pisao u prozi uglavnom. Prilično lijepo. Onda je bilo dosta pučkih pjesnika. A sada ti je aktualna krasna jedna poetesa naša, eto moja isto susjeda, ja mislim ova kota 514 ovdje da privlači neke vibracije ove srednjičke. Dijana Brkić, fantastično piše, krasno piše. Onda ova mala Nives Franić. Znam ju. Znaš? Da, poznam, rekao sam ti poznam. Čekaj, ma ja ne bih volio koga priskočiti nepravedno. Evo, sada imati 10. promociju u Zabrižu ove naše male maranke. Perica Vulić Voćanec. Otac on je isto radio na radiju Dubrovnika, bio je speaker. Božo Brzić. Radio vjerojatno s mojim starim. Stari radio 10 godina. Pa zajedno su 100% radili. Evo, bit ćemo 10. promocija. Evo, tu imam tu pjesmaricu, mi je poslala pa da... I ja reče, djera, sve ću govorit, ma fizića, ljudje se A vidi li se jezik njecki kod tih pjesmi? Pa tu i tamo se vidi, iako oni preferiraju standardni hrvatski jezik, ali ja više volim naš stari. Znaš što, rekao sam 100 puta da sam ja izgubljen u vremenu. Ne u prostoru, koliko u vremenu. Trebao sam se rodio u srednjem vijeku, a slučajno sam se rodio u 20. i umrijet ću u 21. ako ne i u drugom. I oni su ti pošli, većinom i mjec su odnijeli u srcu i vas da ga imaju, jer mi smo ti Mljećani veliki lokal patriot. Ne znam zašto, valjda je ta težina života i ljepota prirode utjecala, jer ja mislim da čovjek utječe na okolinu svoju, ali i njegov životni ambijenac utječe na njih. Tako da u ovom lijepom prirodi malo koja duša ne da nije poetična, malo koja.
Pa je on je ta poetika udrila ili u vizualnu nekakvu slikarsku ili skulpturalnu ili ne zna, ili auditivnu ili vragu zbog Boga glazbenu, ne znam, svakako je udrila u nekakvu umjetničku žicu u njemu, je li tako?